Evo, nalazimo se tu ispred piramide koja, eto, po nekima ne postoji, kao što masoni po nekima ne postoje, kao što ta masonerija ne drži sve poluge moći i vlasti od banaka, korporacija, tih korumpiranih političara, medija, svih tih struktura, eto, to ne postoji kao što ne postoji ova piramida iza mene. Da bi se tome mogli suprotstaviti, treba hrabrost. A jedan čin hrabrosti upravo i izići na ove sutra izbore, zaokružiti za listu broj 6, za mene kao nositelja. Po mogućnosti, ako imate još malo više hrabrosti, uslikajte to što ste zaokružili, stavite to na društvene mreže, na te Facebooke, na YouTube, bilo gdje, da se pokaže da nas ima, da se ne bojimo, da smo mi oni koji smo jači. Još jednom, puno vam hvala svima, nemojte se bojati, s istinom pobjeđujemo. Evo, sad smo ovdje malo niže, blizu, evo, takozvanih Bandićevih fontana koje su tu, evo, sad izgrađene, veliki novci utrošeni za taj spektakl ničega. Ali opet nije to ništa slučajno, ni te fontane ovdje, ako gledate po svijetu isto, gdje god su ti obelisci, gdje su te masonske piramide, njihova simbolika, uvijek su tu i ti, znači, vodoskoci, fontane, i ili jezera kao u Sjedinjenim Američkim Državama u Washingtonu, kako ono veliko jezero ispod onog masonskog obeliska koji je inače najveći na svijetu. Jer to ima i tu svoju ideju u refleksiji i tako dalje. Ali ovdje kod nas je još jedna, evo, zanimljiva još simbolika koja puno toga govori. To se može vidjeti u vizuri iza mene. Iza ove masonske piramide vide se tornjevi katedrale. A to je, eto, jezgro masonerije, duhovna, znači, čuvar masonerije koji se prezentira, ljudi naivno to vjeruju da su oni na kontra strani, da su oni Boži, da su oni pravi, ali je činjenica da ovaj Bandić koji je to sad izgradio ovu fontanu, da je on član društva tog hrvatskog zmaja, da je njegovo zmajsko ime Zmaj od kamenitih vrata, tako se ti zmaji međusobno zovu, oni su bratski zmaj ovaj, bratski zmaj onaj. Tako su oni hrabre, misle da će biti jaki, snažni, moćni poput zmajeva, da će rigat vatru, a biti su sve slabići, umreženi. I hrane se na hrvatskom znanju, to je ono što ovdje pokušavamo promijeniti. I to je ono čega se oni najviše od svega boje. Istine, riječi istine koja ih razotkriva, činjenica pred kojima su nemoćni, i pred kojima mogu samo, evo, što cijelo vrijeme rade, cenzurirati, blokirati ljude, ne dozvoliti javni istup, javnu riječ, nikakve polemike, nikakve rasprave oni neće ući jer znaju da tu gube. I zbog toga svi ti i takvi, nemojte da vas drže u strahu, shvatite da su oni ti u strahu, cijeli život oni žive u strahu. I kradu i lažu cijelo vrijeme, svjesni su toga što rade i zato su oni ti koji se boje. Vi, mi svi smo ti koji trebamo biti hrabri, koji ne smijemo biti u strahu, nego biti slobodni ljudi i živjeti slobodno i govoriti slobodno. I kad tako živimo, tako postupamo, vidjet ćete kako će se ovo što izgleda nepromjenjivo, što izgleda nemoguće promijeniti i izuzetno moćno, vidjet ćete kako se ruši kao kula od karata. Jer je to sve utemeljeno na toj, znači na tim staklenim nogama laži, koja je jedna riječ istine kao rezonanca, sve polomi i sve se skrši i sve nestane. Samo treba to govoriti, samo treba istinu navještati i laž se ruši. Puno vam hvala, čujemo se.